Bočari Bočarice grada Kastva dobili su novi dom. Riječ je o dugo iščekivanom projektu smještenom unutar sportske zone u Kastvu, a koji će osim bočarima krov nad glavom pružiti i pojedinim sportskim udrugama, odnosno brojnim sportašima i rekreativcima. Ova sportska zona se stvarno lijepo zaokružuje i mislim da od ranog jutra do kasnih večernjih sati će sportaši ovdje biti, boravi, družit se i imati onaj najvažniji segment u životu, taj sportski dio, a to je onda i zdravlje. Danas je stvarno lijep trenutak, emotivan trenutak za obitelj Stanić, ali ono što je najbitnije je da evo čim smo ga otvorili, kreću prve utakmice, kreće međunarodni turnir, tako da sam siguran da će ovaj objekt biti na karti Hrvatske prepoznatljiv, da ćemo često ovdje imati bočanje i utakmice od nacionalnog značaja, a onda sam siguran da će to privući nove generacije mlađih djece koji će ovdje bočati i koji će taj tradicijski sport Kastavštine sigurno dignuti na jednu višu razinu. Bočarski dom je površine 1200 četvornih metara, te je predviđeno da bude multifunkcionalan. Investicija je vrijedna sve skupa oko 8 milijuna kuna. Ona sadrži ovaj glavni dio gdje je prostor joga, ali koji je multifunkcionalan, koji se znači može cijeli maknuti, staviti drugi pod i onda koristiti za neku drugu namjenu. Imamo slačionice i tribine, imamo prostore oko 250 kvadrata, ajmo reći uredskog dvoranskog prostora gdje ćemo možda naši šahisti naći prostor, gdje ćemo razgovarati sa našim karatistima, tako da će biti ovdje, ovo kako smo rekli u uvodu, pravi sportski centar. Dom nosi ime Slavka Stanića, doajena kastavskog bočanja koji nažalost nije dočekao ostvarenje svog sna o zatvorenom bočalištu. Ploču s imenom svoga nonića otkrili su unuci Sandro i Dino, a svečanost je nazočila i supruga Mirjana, kao i kćer Elda i sin Edi. Nama kao familija, mogu govoriti u ime cijele familije, sigurno znači jako mnogo, isto kao što bi značilo i pokojnom ocu koji je bio i začetnik ovog projekta i mislim da bi bio jako zadovoljan, čak da je možda i premašilo njegova očekivanja i općenito. Sama dvorana je za mene, ja sam jako ugodno iznenađen kapacitetom i općenito dvoranom. Kako se vama sviđa? Također, ako se mogu nadovezati, to je zaista velebno izdanje i zahvaljujem i gradu Kastvu na podrši što su ustrajali do kraja ovog projekta napraviti ovo izdanje i pretpostavljam da i boćarima puno znači i sad su svoji na svome, više nisu podstanari i želim svima koji treniraju tu puno uspjeha kao i reprezentaciji koja nastupa sutra, odnosno preksutra i mislim da je to njegovo ostvarenje sna. Ostvarenje je to dugogodišnjeg sna i za sve ostale kastavske boćare. Imali smo jedan jog koji nije bio natkriven. Ok, mi smo igrali i tu, igrali smo tu, održavali smo utakmice i tu, ali to je neusporedivo sa ovim sada. Normalno, kad je bila kiša, kad nisu bili pogodni vremenski uvjeti, onda smo morali ići tražiti neke dvorane na Mariniće, vamo, tamo. Nekako smo se snalazili kad smo bili domaćini. A evo sada smo u jednoj najljepšoj boćarskoj dvorani Primorsko-goranskoj županiji, a mislim i šire, u kojoj više nećemo morati nikog tražiti za domaćinstva, u kojoj ćemo mi ugostiti neke naše prijatelje, boćare iz drugih klubova i pružiti im to što su nekada nama drugi pružali. Da li ima sve što vam je potrebno? Ima. Ovaj objekat je stvarno opremljen sa svim potrebnim. Čak za razliku od drugih bočališta imamo slačione, imamo tuševe, imamo WC, muške, ženske, za ove, za one, za suce, slačione. Stvarno imamo evo sve što je potrebno za jedan sportski događaj, za održavanje sportskih natjecanja i nadam se da će ih u budućnosti biti i puno više. To smo čekali od koliko ja boćam, 22 leta, evo, nisam cijelo vrijeme tu, ali znači, tu sam jedno 12 let i za ovo smo živjeli, tako reći. Jeste li zadovoljni? Ja, odlično, pa nema. Sad nema više opravdanja ni za daš, ni za snijeg. Sad moramo igrati cijelo vrijeme, nutre smo i to je to. Sad moramo napadati prvu ligu ako treba, nije problem. Dakle, budućnost bočanja u Kastvu je svjetlost? Je. Sad još kad se opre škola bočanja, malo mladeg da više pride i onda to će biti to. Kad smo i sanjali, nismo mogli dosanjati da to neš ovako ovo more biti. Ovo je neš predivno, ovo je
svjetski, ovo je čudo. Vidite i sami, tu je i hlađenje, i grijanje, i zvučne barijeri. Tu more priti onaj, kako se zove, oni rock, kako i našovi, urban, i svi moraju priti. Znači, nema jeke, nema ničega storeno za sedela. Boćarski klub Rubeši ni do sad imel baš svojega joga. Imeli smo jog na dve stazi po Rubeš, ali ti novi uvjeti Boćanja, mora biti jog na četire stazi, sad smo ovdje. Lepo da lepše ne more biti. Boćanje u Kastvu jako popularno i među nježnim spolom, a jedna od njih, reprezentativka Hrvatske, već je prvi dan iskoristila za trening. Prije nismo imali toliko prilika da uspijemo dalje, jer nismo imali natkriveno, a sada možemo svak trenirati kad god. Reci mi, koliko dugo treniraš i kako su prije izgledali tvoj trening? Pa, jedno 6 godina uz neke pauze. A bili su rijetki zbog vremenskih prilika, pa nismo mogli toliko napredovati, ali sad su redovni i sad je sve bolje i bolje. Sigurno da je i njima ovo san snovača, bi se reklo, iako imamo mi žensku ekipu tek 3 godine, ali i tu su veliki uspjesi. Osvojili smo žensku županijsku ili drugu ligu, kako se ona zove, i plasirali se u prvu Hrvatsku. Lani smo bili za par boća peti i veselimo se i novoj sezoni, jer ćemo sad konačno moći igrati u našoj dvorani. Lani smo kao domaćini morali gostovati cijelu sezonu na Marinićima. One su u biti za sad, ja moram priznati, najaktivniji segment ovog kluba. Njih je po 15-16 na treninzima. Svi znaju doći gledati, čudit se kako je to puna dvorana. Tako da evo, stvarno imamo ih od cure 15 godina koja je sad evo tu u reprezentaciji, do mama i nonica koje imaju već svojih godina, ali su strašno aktivne i predane tom sportu. Veliki je to dan za Kastav, budući da je boćanje duboko ukorijenjeno u sportsku povijest ovoga grada, a čije je mnogobrojne stranice ispisao i kolega, čije ime danas nosi Boćarski dom. Tu se boća od pamti vijeka. Boćalo se i prije mene i prije svih i vjerujem da će se boćati i poslije svih nas. I naš Slavko Stanić je, eto, stvarno, što ste rekli, jedan doajen ovog sporta koji je i u natjecateljskom dijelu i u organizacijskom dijelu bio uvijek prvi, koji se je i staro ono boćalište koje je bilo nenatkriveno nosilo je njegovo ime. I evo, stvarno, to je najmanje što možemo mu na taj način se zahvaliti za sve što je pružio Boćanju i ovom kraju. Slavko Stanić je davnih godina bio ključna figura u gradu Kastvu, koji je na neki način progurao kod ondašnje načelnice Sonje Brozović-Suculić da se napravi u Kastvu za onda natkriven, odnosno otvoreno četverostazno boćalište koje zadovoljava sve potrebne standarde Boćarskog saveza. I da nije bilo njega, odnosno Sonje Brozović-Suculić, koja je onda imala tu hrabrost da krene u taj projekt, ne bi bilo ni ovoga danas. Mi smo imali tu sreću da Slavka smo znali. Čujte, kad spomenete ime Slavko Stanić, to nekima ne znači puno. Međutim, on je živio u Boći. I reprezentativac, i selektor, i pobjednik. Kad imate takvog čovjeka u klubu, odnosno u ekipi, vi ne možete izgubiti. On je dizao ekipu iz poraza. Nevjerojatna energija. Čovjek kome se ja i dan danas divim. Evo. I koji je zaslužio da ova dvorana ponese njega? Ako je neko zaslužio, onda je to on. Izgradnjom ove dvorane otvorila se prilika da ovaj sport bolje upoznaju i najmlađi Kastavci. Boćarski klub Kastav pokreće školu boćanja u suradnji sa školom Kastav. I tu pozivamo, evo i ovom prilikom pozivam sve cure i dečke, jer boćarski klub Kastav ima i ženski boćarski klub. Pozivam sve cure i dečke u dobi od 10 do 16-17 godina da dođu tu, da se priključe, da probaju. Možda se nekome svidi i možda neko i ostane tu igrati boće.
Primorsko-goranska županija je najsportskija županija u Republici Hrvatskoj, gdje se čak 10% stanovništva bavi sportom, a jednako su velika i izdvajanja za sport. Imamo doslovno jedini sve sportove koji postoje, jer imamo takve mikroklimatske i zemljopisne uvjete. Županija pomaže skoro svaki objekt u sportu i ne znam koliko je poznato, po izdvajanjima za sport dajemo najviše u Republici Hrvatskoj. Mimo gradnje sportskih objekata kao što je ovaj, ovdje smo pomogli, što je red pomoći. Građani plaćaju poreze, pa i Kastavci daju županijski proračun, red je da im nešto vratimo. I čestitam Kastvu na osvajanju županijskog prvenstva i na kupu Hrvatske u Pelješcu koji će biti krajem idućeg tjedna. Uz 300 tisuća kuna županije, Boćarski dom Slavko Stanić sufinanciralo i Ministarstvo turizma i sporta s nešto više od pola milijuna kuna. Ministarstvo turizma i sporta u protekle 3 godine sukladno programu Vlade i sukladno programu nacionalnog razvoja sporta je potaknulo niz sportskih objekata na lokalnoj razini. Ovaj objekat, malo prije sam istaknuo, jedan je od većih projekata koji smo sa zadovoljstvom sufinancirali. Ukupno do sada u protekle 3 godine skoro 100 projekata, u stvari 98, je sufinancirano od strane državnog proračuna, odnosno Ministarstva turizma i sporta. Nadamo se, pošto je boćanje jedan tradicionalni sport u Republici Hrvatskoj, da će i boćarska dva kluba iz Kastva ne samo na lokalnoj razini, nego i na međunarodnoj polučiti dobre rezultate, jer ovo je osnovni preduvjet da bi se sport razvijao i da bi imali vrhunski rezultat, čim se svi želimo podičiti. Dom je ovime postao dio sve veće i bogatije kastavske zone sporta. Sportska zona je krenula u izgradnju sportske dvorane, školske sportske dvorane, koja je još uvijek aktivna i koja je puna od samih jutarnjih sati do navečer. Ujutro je škola koristi, a popodne svi naši klubovi. Nakon toga je bilo tu i ovo naše nogometno igralište sa umjetnom travicom. Do njih imamo sad i košarkaško i odbojkaško igralište koje imaju novu podlogu, fitness park koji je napravljen, ova sad boćarska dvorana i dječje igralište. Tako da stvarno mislim da smo zadovoljili svih koji dođu ovdje. Možda imate planove neke, još nešto dodati? Pa uvijek negdje tinja ideja jednog bazena, ali o tom potom. Na prvi sportski događaj u dvorani nije trebalo puno čekati. Već je sutradan odigran četveroboj ženskih boćarskih ekipa iz Hrvatske, Crne Gore, Slovenije i Srbije. Gotovo 200 tisuća posjetitelja ranijih je godina prolazilo kastavskim ulicama i trgovima i tijekom 3 dana uživalo u belici i ostaloj ponudi Belene Dee. Koliko će ih u Kastav doći ovoga vikenda teško je prognozirati zbog epidemioloških mjera, no organizatori i izlagači ne sumnjaju u dobru posjećenost. Znate ča, ljudi ki oteju prije 2 Kastava, prijeće da treba 3 potvrde svaki dan. Prijeće bezuvjetno onoliko ljudi. Ko ti svako leto? Neće nas ništa pokolebati, zaista neće. Kakva je belica ove godine? Možda mi se još i vidi. Boja ni mogla biti. Belene Dee svake godine donosi neku novu štoriju. Ovaj put tu je prste uplela pandemija zbog koje je sajamski dio reduciran, a štandovi će biti postavljeni na potezu od vatrogasnog doma do fortice. Glavni dio programa, za što će biti potrebne COVID potvrde, odvijat će se na fortici, Lokvini i Crekvini. Došli smo već jučer, danas cijeli dan slažemo i sutra već smo spremni od ranog jutra, od 2 sata otvaramo tu na Crekvini. Tako je ove godine nova štorija, festival vina Kvarnera, dakle samo vinari sa Kvarnera ovdje na Crekvini i udruga Belica naravno i vinari Kastavštine. Biće preko 40, gotovo 50 etiketa različitih vina, kupe se bonovi i vino se kuša u staklenim čašama, tako da evo, stvarno jedna nova štorija. Na Lokvini pak niče vinski grad gdje će se moći kušati probrana vina iz cijele Hrvatske. Dok smo forticu ostavili za onaj jedan tradicionalni oblik Belene Dee, tu će biti kastavski ugostitelji i isto tako kastavsko mlado vino. Imati ćemo stage na fortici gdje će biti zabavni program do 22 sata, subotu, nedjelju i ponedjeljak. A što se tiče izložbi, imamo nekoliko lijepih postava, bit će otvorena i kuća Belice. U ovom trenutku sve je spremno za još jednu Belu Nedeju. Očekuje se još dobro vrijeme, ako ne kao današnje, onda barem bez kiše.